Restoran Gladne oči Cerik. Nudimo gotova jela, jela po narudžbi, jela sa roštilja, slatkovodnu i morsku ribu. Radno vrijeme od utorka do nedjelje od 8 do 24 sata. Broj telefona 049 750160. Samo u Fisu, na odjelu namještaja, po super cijenama, pronađite kuhinja Stella 476, spavaća soba Sara 709, ležaj David 389, komoda Bela 119, regal Mozaik 235. Kupujte sa zadovoljstvom. Fis. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, gledate vijesti Posavske televizije. Jutros je u gradskoj vijećnici održana 6. tematska sjednica vlade Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine u svezi s europskim integracijama. Vlada Brčkog distrikta je na današnjoj tematskoj sjednici posvećenoj europskim integracijama usvojila akcioni plan za provođenje reformske agende Europske unije u Bosni i Hercegovini. Dakle, evo, poznato vam je da je reformska agenda usaglašena između različitih nivoa vlasti, a njen cilj je svakako provođenje konkretnih mjera u cilju poboljšanja i stimulisanja ekonomskog razvoja u BiH. Mjere svakako jesu možda, da kažemo, i bolne, pošto zahtijevaju određena restrukturiranja, povećanje naplate poreza, smanjenje javnih izdataka, kako bi se dakle stvorili uslovi da privreda, odnosno investitori, ulažu više u privredu Bosni i Hercegovine. Što se tiče konkretno našeg akcionog plana, on sadrži nekih 62 mjere, on je u suštini orijentir za program rada vlade Brčkog distrikta kao institucija Brčkog distrikta u narednom periodu. Formirana je također jedna posebna radna grupa koja će pratiti implementaciju navedenih mjera. Što se tiče mjera, svaka od njih ima određene specifičnosti. Što se tiče prioritetnih mjera, to su izmjena zakona o radu kao i set antikorupcionih zakona. Rokovi su dakle sljedeća godina, konkretno usvajanje tih akata. Danas je u Brčkom održan sastanak sa nevladinom organizacijom Otvorena mreža s ciljem pružanja podrške i pomoći oboljelim građanima Brčkog distrikta. Mi smo danas imali jedan sastanak sa predstavnicima Otvorene mreže, za koju znate da je to jedna nevladina organizacija koja se već dugo bavi humanitarnim radom, i jedan od njihovih prioriteta je pokušavanje kadaverične i transplantacije gdje postoji donor, a koji nisu baš potpuno podudarni u inostranstvu. Danas smo razriješili jedan čitav niz pitanja, počev od financijskih pa dalje, kako ćemo i u kom pravcu ćemo se kretati dalje, kako bi naši pacijenti mogli da se stave na nacionalne liste čekanja u inostranstvu, tačnije u Francuskoj i, koliko sam vas shvatila, i tu postoji mogućnost Španije, jeste, odnosno da se rade transplantacije u Barceloni, u Tuluzu i Nici, čini mi se. Ja sam presretan da sam danas na razgovoru u vašoj vladi, to jeste u vašoj vladi, da, vidio razumne ljude, i pogotovo sam presretan što je na čelu ove priče osoba koja se već duži niz godina bori za ljude kojima je neophodna transplantacija ne samo bubrega, nego svih organa. Naša zemlja je napravljena tako kako je napravljena, i gotovo sam siguran da od vlade distrikta Brčko ovisi sudbina nekog sporazuma koji bi otvorio dvije stvari, tri u stvari. Jedna, hitno stavljanje pacijenata na nacionalnu listu Francuske i Španije, mogućnost da se transplantiraju kad je u vidu bubreg jetra različite krvne grupe, mogućnost da čak dođe do najhitnijih transplantacija sa živih donora,
Zatim mogućnost edukacije ljekara iz distrikta Brčko u nekim takvim svjetskim centrima i ono na što sam beskrajno ponosan, da ukoliko neko dijete iz distrikta Brčko bude trebalo transplantaciju ili hitan zahvat u kome se ovisi život, da totalno besplatno bude spašeno u jednoj od najboljih klinika Španije u Barceloni. O sigurnosti Županije Posavske u mjesecu listopadu govori glasnogovornik uprave policije MUP-a Županije Posavske. Ocjena o stanju sigurnosti je proizvod pokazatelja iz oblasti kriminaliteta, javnog reda i mira, oblasti sigurnosti cestovnog prometa. Kada je riječ o oblasti kriminaliteta, smanjio se broj evidentiranih kaznenih djela i to za njih 12, odnosno 40% u odnosu na rujan 2015. godine, te za 8 djela, odnosno 30% u odnosu na listopad protekle 2014. godine. Smanjio se svakako postotak i naknadne otkrivenosti u odnosu na komparirana razdoblja. Povećan je broj prekršaja protiv javnog reda i mira u odnosu na prošli mjesec za njih 6, odnosno 50%, ali je i umanjen za njih 5, odnosno 21,7% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Stanje oblasti sigurnosti javnog prometa kao trećeg segmenta procjene temeljem kojih se i formira ocjena o stanju sigurnosti na području županije se može analizirati, usporediti i ocijeniti kroz dvije oblasti, a to su pregled prometnih nezgoda i pregled prometnih prekršaja. Analizirajući pregled prometnih nezgoda izvodimo zaključak da je došlo do povećanja broja prometnih nezgoda u odnosu na prošli mjesec i to za njih 9, odnosno 52,9%, te za 5 nezgoda, odnosno 23,8% u odnosu na listopad 2014. godine. Tijekom listopada 2015. godine jedinica za profesionalne standarde MUP-a je zaprimila jednu predstavku na postupanje službenika MUP-a koja je proglašena oslobađajućom. Temeljem iskazanih i analiziranih statističkih pokazatelja može se zaključiti da je ukupno stanje sigurnosti na području Županije Posavske za listopad 2015. godine zadovoljavajuće. Učenici srednje strukovne škole su jučer, a učenici srednjoškolskog centra Fra Martine Nedić iz Oraše su danas bili u posjeti zagrebačkom Interliber sajmu. To je na nivou kompletne škole, tako da nemamo određen smjer, dakle gimnazije i ekonomske škole, otišlo je 128 učenika, dva autobusa i jedan minibus, zajedno sa profesorima. Svake godine se organizira i uzmemo tako i jeftino knjiga. U povodu sutrašnjeg dana oboljelih od dijabetesa, udruge dijabetičara Oraške općine su organizirale mjerenje šećera za učenike srednjih škola iz Orašja. Već nekoliko godina udruga roditelja i djece dijabetičara, a sada je udruga dijabetičara, obzirom da je prošle godine formirana udruga dijabetičara na prostoru općine Orašje u suradnji sa Savezom dijabetoloških udruga Federacije BiH, sada i dijabetološkom udrugom na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno uz njihovu potporu sa određenom donacijom i sa donatorima organiziramo kontrolno ispitivanje razne šećera u krvi, kako je šećerna bolest postala pošast, ima veliki broj slučajeva koji se ne zaustavljaju nego se šire i dalje sa tendencijom sve većeg i većeg rasta. Vrlo je značajno u svijest ljudi unijeti sve opasnosti ove bolesti i na neki način što češće i redoviti organizirati ove akcije da bi ljudi bili upoznati i da bi znali reagirati kako ovu bolest prijeći. Znači mi smo ove godine isto u suradnji sa srednjim školama i sa osnovnom školom iz Donje Mahale u kojoj će akcija biti provedena u ponedjeljak, a u dvije srednje škole to je napravljeno danas. Ne možemo sutra, obzirom da nijedna od škola ne radi, a prijedlog je bio da to radimo u školama, tako da smo dio organizirali danas 13. i dio će biti u ponedjeljak. Sa onim količinom trakica i onoga što smo uspjeli prikupiti i dobiti, mi ćemo tu akciju provesti. Odziv učenika je jako velik, tako da smo morali naknadno osigurati još trakica za ovu srednju školu Fra Martina Nedića. Prvo smo u kontaktu sa gospodinom Kobašilijom, koji je već rekao da je 14. dan dijabetesa. Inače radimo, to već organizirano već nekoliko godina. Odazvali smo se zajedno sa učenicima na ovu divnu akciju koja pospješuje zdravlje učenika, a ujedno i kontrolu samog šećera i svakako znamo situaciju dijabetesa i štetnosti dijabetesa. Odziv učenika je bio jako velik. Bio bi još veće da naši učenici nisu otišli danas na sajam k
knjigu Interliber u Zagreb, ali bez obzira na to, ja mislim da je već gospodin Kovač je donio još rezervne trakice kako bi se to vršilo mjerenje onako kako treba. A mi smo prezadovoljni sa aktivnošću, sa ozivom naših učenika i u budućnosti imamo svakako tih aktivnosti gdje zajedno s učenicima imamo i projekte predavanja oko zdravlja i očuvanja zdravlja. Na području općine Brod završeno je asfaltiranje dijela ulice Brodskog bataljuna i parking prostora, a sredstva za realizaciju cijelog projekta u iznosu od oko 70.000 konvertibilnih maraka osiguralo je Ministarstvo za izbjeglice i raseljene osobe Republike Srpske. Asfaltirana je trasa puta u dužini od 250 metara i širine 6 metara, te parking prostor dužine 148 metara i širine 5 metara. Na području općine Brod, u povratničkom naselju Gornje Kolibe, asfaltirana je dionica puta u dužini od 330 metara. Vrijednost projekta iznosi oko 50.000 konvertibilnih maraka. U ovoj godini Ministarstvo za izbjeglice i raseljene osobe Republike Srpske u izgradnju putne infrastrukture u Brodu investiralo je preko 100.000 konvertibilnih maraka, rekao je resorni ministar Davor Čordaš, koji je naglasio da u posljednjih nekoliko godina, u skladu s raspoloživim sredstvima, ministarstvo ulaže i stvara uvjete za povratak u ovu općinu kroz izgradnju infrastrukture i stambenih jedinica, dodajući da će i u narednoj godini ministarstvo podržati povratnike s ovog prostora. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i uživajte u ostatku večeri uz program Posavske televizije.